Ako ste možda planirali posaditi maline u svoj vrt, onda je jesen, pogotovo rana jesen, najbolje doba za taj posao. Obično na raspolaganju imamo dva tipa malina. Jedan tip predstavljaju različite sorte koje dozrijevaju potkraj ljeta i početkom jeseni, a drugi tip su sorte koje dozrijevaju početkom ljeta, obično negdje u lipnju. I upravo su te ljetne maline nekako najraširenije, najpopularnije, vjerojatno zato što smo u to doba i željni prvog svježeg voća. A evo i ja ću sada posaditi dvije ljetne maline. Biće to sorta Summer Lover's Garden Red koja nosi prekrasne crvene plodove. Prije nego što nabavite sadnice malina, osigurajte neko sunčano mjesto u vrtu. Dakle, da bi plodovi malina bili slatki, moraju biti okrenuti na južnu stranu ili zapadnu, kako bi iskoristile što više sunca. Druga važna stvar je čvrsta pregrada. Maline mogu narasti bez problema u visinu od 2 metra pa čak i više i o tome morate voditi računa. Ja sam ovdje napravila pregradu koja se sastoji od jedne drvene konstrukcije koju sam prije toga naravno morala pripremiti. Dakle, najprije sam ove letvice zaštitila temeljnom bojom, a kasnije i obojala sivom akrilnom bojom. I nakon toga sam tu pregradu, dimenzija 1,80 m i 1,80 m, pričvrstila uz ova dva bočna stupa. A njih pak nose čvrsti metalni nosači. I upravo zato ovdje nisu bili potrebni nikakvi betonski radovi, dakle sve je bilo vrlo, vrlo jednostavno, a opet dobila sam potporanj koje je jedno trajno, dugoročno rješenje, što je jako važno jer maline mogu bez problema rasti sljedećih 10 do 15 godina. Uz pregradu ovih dimenzija smjestit ću dvije sadnice. Već sam pripremila jame za sadnju i sada ću samo na dno staviti malo dehidriranog organskog gnojiva. Dakle, ovo gnojivo namijenjeno je uzgoju bobičastog voća, pa će prema tome odlično odgovarati i malinama. I onda možete zapravo sadnicu smjestiti u jamu, ali prije toga bilo bi dobro da provjerite u kakvom je stanju korijen. Ovaj je u odličnom stanju, ali u slučaju da se možda korijen razvija spiralno zbog toga što je biljka dugo stajala u posudi, onda ga prije sadnje obavezno malo otpetljate da bi se razvio dalje pravilno. I sada jednostavno smjestite sadnicu u blizinu pregrade i ono o čemu trebate voditi računa, to je dubina sadnje. Nemojte nikako ostaviti da korijen viri van, jer onda se može osušiti, to je jedna stvar, a još i gorije što u proljeće taj dio korijena može zahvatiti mraz i onda će vam propasti cijela sadnica. Ovako zasadite mrvicu dublje i onda na kraju sadnje, oko sadnice, obavezno napravite jednu malu plitku zdjelicu koja će služiti tome da prikupi vodu od zalijevanja. Sada kad ste posadili svoju malinu, trebate ju zapravo još samo pričvrstiti uz potporanj, jednostavno zato da ti izboji rastu tamo gdje vi želite, da se ne svijaju na sve strane. I onda zapravo ništa više ne trebate sada raditi. Dakle, u ovo doba sa ovakvim sadnicama posla nema. Ne trebate ih niti orezivati, niti ništa. One će dakle stvoriti plodove sljedećeg ljeta, negdje u lipnju. I onaj izboj, dakle ona grana koja stvara plodove, nju ćemo nakon toga odrezati do tla. A sve one ostale na kojima plodova nema, ostavljamo da dalje rastu, one će pak donijeti plod u sljedećoj sezoni. I tako zapravo održavamo rodnost malina. U malinama danas na svu sreću mogu uživati i vlasnici balkona i terasa. Dakle, nije nužno malinu uzgajati isključivo u vrtu. Naravno, za to postoje i posebne sorte. To
To su sorte niskog rasta, zbijene, kompaktne kao ove koje se nalaze ovdje ispred mene. Dvije sam već posadila i sada me čeka još treća. Dakle, ovo je sorta Summer Lovers Patio Red. Ona neće narasti više od nekih 80 cm i uvijek će ostati ovakvog kompaktnog habitusa, što zapravo znači da joj nije potreban nikakav potpaj. Prednost uzgoja malina u posudama je višestruka. Dakle, one su male, ne zauzimaju puno mjesta. Za njih ne treba graditi potpornje, niti bilo kakve konstrukcije. A osim toga i mobilne su, što znači da ih možete bez problema odgurati na neko mjesto gdje možda ima više sunca i gdje su za njih uvjeti bolji. Tako da zapravo ovakav uzgoj nije prikladan samo za balkone ili terase, već i za vrtove, jer ovakve posude izgledaju jako, jako simpatično i zgodno. No, jedino što morate pripaziti sa njima tijekom zimskih mjeseci, jer bi se moglo dogoditi da se biljke smrznu. Prema tome, ovakve posude tijekom zime obavezno sklonite negdje u garažu i onda ih ponovno iznesite van u proljeće. Što se tiče uroda, on neće biti prevelik, dakle neće tu biti nekih viškova s kojima ćete moći otići na tržnicu, ali ti će plodovi, vjerujte, biti ogromno zadovoljstvo jer ćete brati nešto svoje, svježe, organsko i moći zapravo uživati u voću koje je na dohvat ruke, iskoristiti ga možda za neki doručak ili možda voćni desert.